Na jednom od južnih obronaka Parka prirode Medvednica iznad Zagreba smještena je utvrda Medvedgrad, izgrađena u 13. stoljeću. Utvrđeni plemički grad pripadao je sustavu utvrda koji su trebali spriječiti provalu Tatara i još jedno haranje tatarskih konjaničkih hordi. Sagrađen je na brdu Mali Plazur. Visoka umjetnička izvedbena razina i kvaliteta gradnje svjedoče o bogatom naručitelju. Oko gradnje Medvedgrada stručna literatura bilježi niz nedoumica, no sigurno je kako je 1254. godine burg bio potpuno dovršen. Premda je bio kraljevski uređen i snažno utvrđen, s dvostrukim bedemima, opkopom, branič kulama, cisternom, kapelom i palasom, Medvedgrad nikada nije pružio utočište kralju i nikada nije bio opsjedan. Postoji nekoliko teorija o nastanku utvrde Medvedgrad, no najzastupljenija je ona da ju je dao sagraditi zagrebački biskup Filip 1242. godine, a svrha joj je bila obrana Kaptola i biskupskih posjeda od provale Turaka. Zidine su prilagođene terenu na kojem se nalaze, a unutarnji dio možemo podijeliti u 3 cjeline. Stambeni dio na sjeveru, branič kule na jugu i prostrano dvorište između njih. Bio je kraljevski uređen i snažno utvrđen dvostrukim bedemima i opkopom. Najvrijednijom građevinom smatra se oktogonalna kapelica Svetog Filipa i Jakova, jedna od najznačajnijih građevina prijelaznog romaničko-gotičkog stila. Građena je od opeke, dok su uglovi s vanjske strane pojačani ugaonim klesancima. U kapelu se ulazi kroz monumentalni romanički portal. Unutrašnjost kapele ukrašena je također detaljima od klesanog kamena, portalima, prozorima, polukapitelima, svodnim rebrima, polustupovima koji nose svod. Nekada je bila ožbukana i vjerojatno oslikana. Pročeljem dominira prozorska ruža, rozeta. Budući da su se utvrde gradile na brdu, pitka voda se osiguravala izgradnjom cisterni i bunara ili zdenaca. Na Medvedgradu se voda dovodila u ograđeni prostor i slijevala u kružni zdenac, na čijem vrhu je izgrađena kamena kruna, a prostor cisterne okružen je kamenim zidom koji je sprječavao isticanje sakupljene kišnice. Zapadni palas, ukrašen biforama, sagrađen je kao najreprezentativniji stambeni prostor namijenjen boravku gospodara utvrde. Podrumski dio sastojao se od otvorenog uličnog dijela i 2 bočne prostorije koje su služile za skladištenje vina i ostalih namirnica. Nad podrumskim dijelom svojevremeno su se dizala 2 kata natkrivena krovom, od kojih je obnovljen samo prvi kat. Bio je namijenjen za primanje gostiju i posade, a stan gospodara nalazio se na 2. katu. Prostor palasa bio je jedini koji se zimi grijao. Smještena na južnom dijelu brežuljka i danas dominira južna utočišna kula. Glavna joj je uloga bila obrana od neprijatelja, stoga je prizemni dio bio potpuno zatvoren i ponekad je služio kao tamnica, a u slučaju opasnosti tamo su se čuvale zalihe hrane za vrijeme opsade. Ulaz u kulu nalazio se na 1. katu, a do njega se dolazilo pomičnom drvenom konstrukcijom, koju se u slučaju opasnosti moglo ukloniti. Donji dijelovi kule nisu imali prozor, već uske otvore koji su služili za provjetravanje i u njima su živjeli čuvari. Jedino je zadnji kat kule bio luksuznije uređen i služio je za stanovanje gospodara. Kula je u punoj visini sačuvana do 1957. godine kad se urušava. Nakon obnove, gornji kat je bez krova, pa se s terase pruža prekrasan pogled. Uz temelje južne kule podignut je 1994. oltar domovine, posvećen svim hrvatskim junacima. Različite vrste kamenja donešene su iz svih krajeva Hrvatske. Na kubusima koji su posloženi u hrvatski grb isklesani su motivi iz doba kneza Branimira, veliki križ te stihovi hrvatske himne. Tijekom stoljeća Medvedgrad je promijenio niz gospodara. Posljednji stanovnici bili su Gregorijanci koji ga nakon razornog potresa 1590. trajno napuštaju i od tad se Medvedgrad spominje kao ruševina sve do obnove 1994. godine.
Jedna od najmračnijih hrvatskih legendi je ona o zloj crnoj kraljici Barbari Celjskoj. Bila je najintrigantnija vladarica Medvedgrada, a legende o njezinoj zlobi očuvale su se do danas. Navodno je svoje ljubavnike bacala sa zidina, a njen ljubimac, veliki crni gavran, na njenu zapovjed ubijao je mještane.